28. veljače 1780. spominjući Ivana Kosa, ne zabilježiti sljedeće, 28. veljače 1780. on upućuje pismo magistratu u kojem predlaže uređenje javnih površina, ali za nas je posebno zanimljivo što predlaže da se službeni dopisi prevode na hrvatski. 28. veljače 1813. Francuska uprava izdaje poseban vatrogasni red za obranu grada od čestih i velikih požara, po kojem glavnu skrb povjerava vojsci i građanskoj gardi. Ukoliko takve čete u gradu ne bi bilo, niti bi mogla preuzeti obvezu, i sam Strohal navodi na drugom mjestu, već za francuske vlade bio je izdan 28. veljače vatrogasni red. Glavni posao kod gašenja bio je povjeren vojsci i narodnoj straži. Milije moji, Karlovkinje i Karlovčani, ljeta gospodnjega 1868. 28. veljače. Evo jedva minuše poklade, a ono se pogovara da će učitelj plesa u Karlovac. I cesara će dati Mariju učiti plesati. Djevojkah 14 godina punila. Nije prerano da se počne učiti. Rečeno je da ću ja s njome na nauk. Biće mi nešto zabave i onako izgubim oči s radnjom koje imam neprestano. A uzato pišem i dosta čitam. Šoštarica cesarčuka ima nekako veliku vlast nad cesarcem i vidi mi se da on svojim bratom njegovu ženu uživa. Gusto ju polazi, a mnogo troši na nju i brata si. Dobro i lepo ako mu toliki dohodak da može dvije obitelji uzdržavati. A Bože moj, kud sam ja dospjela. Ma Marija mi leži na srcu, Marija. I da nijemam nje, otišla bi iz ove kuće, ali ovako ne mogu. Ne mogu je ostaviti. Jer bi njoj moglo zlo ići uz brata joj, koji je strašno opak. I radi kojega zloča bijaše ona već neki put od oca izbita. A dosta nevina. 28. veljače 1843. putopisac Anton Nemčić kreće na jedan od svojih literarnih izleta 28. veljače 1843. iz Ludbrega preko Križevaca i Zagreba do Karlovca, te dalje do Rijeke, Trsta, Venecije i Verone. Između ostalog piše i o Karlovcu i njegovoj okolici. Najveći dojam na njega ostavlja rijeka Kupa, sa svojim i krasnim, visokim nabrežjem, kakovim se rijetki potoci ponositi ogu. I gostionica Ksidru ostala mu je u najljepšem sjećanju. Opazio je i poznati karlovački sajam petkom. Na kraju, u svezi Karlovca, Nemčić bilježi i ovo. Gospodin Kušlan, koji mi je htio sve znamenitosti novog svog prebivališta pokazati, odvede me među ostalima i do oružnice u kojoj za 20.000 vojnika se nahodi. Putopisci po Karlovcu i okolici bili su i Ivan Kukuljević, August Šenoa, Dragutin Hirc, Marko Mikšić, Alojz Luc i drugi. 28. veljače 1884. Na poticaj doktora Dragutina Šašela održana je konstituirajuća skupština za izložbu koja će se održati povodom 25. obljetnice Zore. Predsjednik skupštine bio je dr. Ivan Banjavčić, odvjetnik i narodni zastupnik. Tajnik je bio Davorin Trstenjak, ravnatelj Više djevojačke škole. Blagajnik Lavoslav Roksandić, vlasnik Velike kavane. Pokrovitelj izložbe bio je gradonačelnik Janko Štancer. Bila je to obrtno-gospodarska izložba na koju pozivaju trgovce i obrtnike iz grada i predgrađa, Gaze, Žitnog trga i Dubovca te iz okolice. Izlagali su se obrtnički radovi, željezna roba, predmeti od kože i krzna, kroački predmeti, kola, vlasuljarski radovi, peći, opeke, stolarski radovi, staklo, sapun. U gospodarskom dijelu sjemenke, voće, pčelarske košnice, med, slastice. 28. veljače 1887. osnovana je u Karlovcu Šegrtska škola, godinu dana nakon Zagrebačke. Školska godina započela je 2. ožujka, a završila 24. srpnja. 4 dana ranije održani su javni ispiti uz nazočnost mjesnog školskog nadzornika Milana Horvata, samostanskog namjesnika Ivana Žibrata te cijelog učiteljskog zbora.
Ravnatelj Šegrtske škole bio je učitelj Vinko Blažeković. U rujnu 1892. izdan je novi ustrojni štatut za Šegrtske škole, koji se održao čak do školske godine 1935-36. 28. veljače 1992. Poslušajmo izjavu zapovjednika 110. ZNG-a Ivana Matokovića. Neprijatelj na ratištu koji drži 110. brigada redovno provocira. Te provokacije se ogledaju kroz otvaranje vatre. Prije nekoliko dana je tako i minobacačka paljba bila po dijelu položaja koji drži 110. Žrtava ili nije bilo. Borci 110. ne odgovaraju na provokacije, jer opće je poznati stav da Hrvatska vojska na provokacije odgovara. Mi se toga striktno pridržavamo i nijedan put nismo odgovarali. U sklopu cjelokupne aktivnosti ovdje na Karlovačkom području borave i časnici za vezu snaga Ujedinjenih naroda i sa njima smo u kontaktu. Prema tome svaki incident sa neprijateljske strane prijavljujemo i na licu mjesta se razrješava nastali problem. Vjerujem da dalji boravak časnika za vezu i snaga Ujedinjenih naroda koje trebaju stići na područje da će pozitivno utjecati na ukupno stanje i u konačnom da će mir vrlo brzo doći. Mi smo spremni i za borbu iz razloga što stalna borbena spremnost mora biti na visini, jer to nas prisiljava provokacije neprijatelja. Vjerujem da će mir konačno i na ovo ratište doći. Moram reći i ovo da je ovo ratište, za razliku od drugih, po mojoj osobnoj procjeni, najmirnije. I činit ćemo sve da ga zadržimo takvoga, a činit ćemo također sve da ga i neprijatelj kao takvoga takvog i zadrži. Zajedničkim naporima normalno. 1992. u Karlovcu je poginuo Željko Čorak, ekonomski tehničar. Neka mu je vječna hvala i slava. Zar su to bile zlatne godine? Ne, jer je trajao rat, no ipak Gibon je u inat pjevao u školskoj sportskoj dvorani.